Izgradimo kompletnu kuhinju pomoću predložaka. Za početak dodajte ključne komponente. Visoki element za hladnjak, ormarić za pećnicu, elemente s ladicama, spremišne elemente, ormarić za sudoper i elemente s policama na desnom rubu. Kad su svi donji ormarići pravilno postavljeni, dodajte radnu ploču. Odaberite gornju plohu prvog ormarića, zatim kliknite Add New Board ili pritisnite tipku B i povucite je do kraja zadnjeg elementa. Zatim ćemo izraditi otvore za sudoper i ploču za kuhanje. Otvorite svojstva ploče i kliknite Make Center Cut. Da biste pomaknuli otvor, potrebno je odabrati sve vrhove oko njega. Prebacite se u način odabira vrhova. To je lakše, osobito ako uključite rentgenski prikaz, X-ray. Pritisnite G, zatim odaberite os X ili X-spoj za pomicanje odabira po toj osi. Ili upišite točnu vrijednost, na primjer 150 mm. Za promjenu veličine otvora pritisnite S. Veličina se mijenja po osima X i Y. Potvrdite lijevom tipkom miša ili pritisnite Escape za odustajanje. Ako želite mijenjati samo dio otvora, prebacite se u način odabira ploha, odaberite željenu plohu, pritisnite G pa X za pomak po osi X i prilagodite mišem ili unosom točne vrijednosti. Postavite otvor približno na željeno mjesto. Sada otvor za sudoper učinimo kružnim. Za to koristite Booleov alat i odaberite opciju kruga. Pogled odozgo ovaj postupak znatno olakšava. Za precizno pozicioniranje otvora s točnim mjerama, idite u odjeljak Measures. Uklonite postojeće mjere, pa uđite u način uređivanja klikom ovdje ili pritiskom na tipku Tab. Prebacite se u način odabira bridova, odaberite potrebne bridove i dodajte segment mjere kotu. Nakon dodavanja možete mu podesiti položaj. Ovaj korak osigurava čišći izvoz. Također možete prebaciti se u odabir vrhova, odabrati dva vrha i dodati mjeru između njih. Kad su mjere postavljene, otvore možete točno pozicionirati i dimenzionirati.